Bob Dylan. Huji u vjetru. Koliko puteva čovjek mora prijeći prije no što ga nazovu čovjekom? Koliko će mora bijela golubica preletjeti prije no što usni na pijesku? Koliko će još puta topovske kugle letjeti prije no što ih zauvijek zabrane? Odgovor je, moj prijatelju, prohujao s vjetrom. Odgovor je prohujao s vjetrom. Koliko godina planina može postojati prije no što je ispere more? Koliko godina neki narodi mogu postojati prije no što im dopuste da budu slobodni? Koliko puta može čovjek okrenuti glavu pretvarajući se da ništa ne vidi? Odgovor je, moj prijatelju, prohujao s vjetrom. Odgovor je prohujao s vjetrom. Koliko puta čovjek mora podignuti pogled prije no što ugleda nebo? Koliko ušiju čovjek mora imati prije no što čuje ljudski plač? Koliko će se još smrti dogoditi prije no što shvati da je previše ljudi umrlo? Odgovor je, moj prijatelju, prohujao s vjetrom. Odgovor je prohujao s vjetrom.